Evo, očekujemo, poštovani gledatelji, uključenje u Split. Telefonski će se javiti Jerko Šimac, glavni urednik Pro Futsal magazina. A dok dobijemo Jerka, ja ću vas ipak malo detaljnije uputiti što je to točno izbor za najboljeg futsal igrača 2021. Trofej Cro Futsal godišnja je nagrada za najboljeg igrača Hrvatske, gdje o pobjedniku odlučuju stručni žiri, novinarski žiri i čitatelji Cro Futsal magazina, ali i cjelokupna javnost. Naravno, sedmo je ovo po redu izdanje izbora za najboljeg futsal igrača. A evo, koliko mogu čuti iz naše režije, Jerko je s nama na telefonu. Dobra ti večer, dobra večer Splitu. Dobro večer, Davore. Pozdrav tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije. Pa evo, vjerujem, 20 sati i 30, evo točno 2 minute. Je li poznato tko je najbolji futsal igrač u Hrvatskoj za 2021? Da, evo, poznato je. Prije nekih 15 minuti smo imali službenu objavu na našim stranicama. Najbolji igrač Hrvatske za 2021. godinu je Josip Sutona. Josip Sutona, ako se ne varam, pričali smo bili i protekli tjedan, do doslovno zadnje sekunde se nije znalo tko će osvojiti ove godine. Ma da, evo, ali Davore, vjerujte mi, nisam mogao ni slutiti da se dogodi nešto kao što se dogodilo ove godine, da evo pola sata prije zatvaranja ovih internetskih linija i glasovanja putem online ovoga našeg portala je situacija bila neizvjesna. Znači, do prije pola sata nismo mogli znati ko će pobijediti. Mrtva utrka između Sutona, Marinovića i Žarka Luketina. Na koncu Josip Suton je evo imao najveći broj glasova i odnio pobjedu u ovome tradicionalnom izboru našeg magazina. Da, spomenuo sam, Jerko, baš da ovo sedmi po redu izbor. Jelovčić, Novak, Marinović, Barušović, još jednom Tihomir Novak, a posljednji put je to bio Žarko Luketin. Dakle, sad za 2021. Josip Suton. Nije ovo zaista mala stvar što se tiče vašeg magazina, obzirom na ove sve osobe koje sudjeluju iz stručnog žirija, ali i novinarskog. Dobili ste veliko priznanje u proteklih nekoliko godina, ako se ne varam, i od Hrvatskog nogometnog saveza. Da, evo, ja mogu reći da sve ove godine Hrvatski nogometni savez stoji za nas. Službenim objavama na svojim stranicama podržavaju ovaj izbor. Hrvatska nogometna televizija stoji za nas također, imamo nekakvu suradnju, tako da nas i oni podržavaju iz godine u godinu, također i sudjelovanjem svojeg novinara u ovome izboru kao član stručnog i novinarskog žirija. I mogu reći također da nam uvelike znači podrška svih medija koji prate ovaj izbor. To nisu samo mediji čiji predstavnici budu članovi našeg novinarskog žirija, već svi gotovo mediji koji iti malo prate futsal u Hrvatskoj. Tako da tu se zahvaljujem i tebi, Davore, i Dubrovačkoj televiziji što pratite futsal i što sudjelujete posljednje godine u ovom našem izboru. Hvala, Jerko, puno na riječima. Vjerujem kako će ova tradicija biti idućih godina, kako će se ovaj izbor i nastaviti što se tiče vašeg magazina. Ne smijem zaboraviti, evo, uz ovu temu tko je zapravo najbolji futsal igrač za 2021. spomenuti to što evo ti osobno očekuješ od Hrvatske na Europskom prvenstvu. Pa da, evo, uvijek su tu nekakva očekivanja, jedno su naše želje, drugo je realnost. Ali ja mislim da je realnost takva da možemo očekivati Hrvatsku u drugom krugu. Znači, nekako četvrtfinale Europskog prvenstva bi trebala biti realnost. Sve iznad toga mogu reći da je velik uspjeh, pogotovo ako gledamo da je Hrvatska u skupini sa jednom Rusijom, a da se križamo u skupini gdje je Španjolska, tako da mislim da je četvrtfinale nekakva realnost. Iskoristit ću još ovu priliku da kažem da sam se čuo sa Josipom kroz poruke na brzinu prije ovoga javljanja, sa Josipom Sutonom naravno. Josip je zahvalio na ovome izboru, kaže da mu je izuzetna čast i evo ja mogu najaviti da ukoliko nam ova pandemijska situacija dozvoli da bismo uručenje ovoga trofeja za Josipa Sutona trebali imati uskoro u sklopu pripreme reprezentacije za ovo Europsko prvenstvo u Velikoj Gorici krajem sljedećeg tjedna vjerojatno.
Odlična vijest, a evo i hvala ti svakako na ovom javljanju. Eto, dakle, prije nekih 15 minuta je bila službena objava na Crofutsal magazin. Evo, 15 minuta nakon toga smo dobili i telefonsku potvrdu od glavnog urednika Crofutsal magazina Jerka Šimca. Jerko, hvala puno i puno sreće u daljem radu što na ovom futsal, što se reče, novinarskom putu, i puno sreće u daljem napredovanju samog magazina. Hvala vama i svako dobro želim. Hvala puno još jednom, a poštovani gledatelji, ja ću još jednom ponoviti za vas koji ste se upravo sad uključili. Imali smo telefonsko javljanje u Split kod Jerka Šimca, glavnog urednika Crofutsal magazina. Upravo je završen izbor za najboljeg futsal igrača za 2021. u Hrvatskoj. To je Josip Suton.